Dobrodošli nazad na moj kanal. Tema današnjeg videa bit će utisci o novim proizvodima. Nemam šta da dužim, hajde da počnemo odmah. Počinjem sa stvarima za lice i to redom kako se koriste. Tako da prva stvar jeste ova Afrodita pena za umivanje. Za sve tipove kože i ovo je kao micelarna pena i 3 u 1 je, dakle čisti lice, uklanja šminku i navodno hidrira. Nekoliko vas mi je reklo kada sam snimala onaj haul u kojem je bila i ova pena da su neke devojke imale problema u smislu da im je izazivala bubuljice ili tako nešto. Apsolutno nikakav problem nisam imala, stvarno. Dopada mi se. Ono što me je na početku možda malo zabrinulo jeste miris koji je dosta onako jak, parfemski nekako i pomislila sam da će me možda iritirati ili nešto, ali nije. A također nazad je i navedeno da je hipoalergijski parfem, tako da opet to me je nekako smirilo. Također nema parabene niti silikone. Ova pena košta nekih 700 dinara, ja sam kupila 2 na akciji, 1 + 1, dakle 2 sam platila 700 i stvarno sam zadovoljna, nemam neke zamerke. Ako me pitate, na primjer, da li mi je bolja ona ili ona Alverde koju sam koristila pre nje, ipak bih radije izabrala tu Alverde penu i zato što je to organska prirodna kozmetika i zato što, ne znam, prosto više im verujem. Ali kažem, nemam nikakvu zamerku i pritom da ta Alverde pena košta 460 dinara, ova košta 700, ipak je osetna razlika. Što se tiče toga kako ova pena radi, vrlo lepo čisti lice i skida šminku, nisam imala problem ni da skinem maskaru, međutim ipak kada je u pitanju šminka na očima gledam da je skidam nekim dvofaznim sredstvom ili tako nečim, ali kažem može da skine i to i također nije me pekla za oči, što je naravno plus. Osim toga, ovo što navode da hidrira, mislim da je to malo previše obećavati. Nisam primetila naravno nikakvu hidrataciju, nisam primetila ni da mi isušuje kožu, ali daleko od toga da je hidrira. Za kraj, dakle kažem, nemam nikakve zamerke na nju, ali da li je preporučujem? Probajte je ako naletite na nju, naravno na nekom sniženju ili nešto, ali ipak prednost dajem Alverde peni. Naredni proizvod jeste ovaj veliki tonik koji ste također mogli da vidite u istom videu, kupila sam ga u isto vrijeme kada i ovu penu. Ovo je onaj brand Bee Fuzz ili Byphasse ili kako god. Uglavnom znate da sam koristila njihovu micelarnu vodu i da mi se nije dopala. Sećate se, lepo je skidala šminku i to sve, ali mi je bila lepljiva i grozan miris i nekad me pekla za oči i tako dalje. Tako da nekako nisam previše očekivala od ovog tonika, međutim ovo je proizvod koji je meni prirastao za srce posle drugog korišćenja. Sada ga koristim već nekoliko nedelja i stvarno sam zadovoljna. Ovo je dakle tonik sa ružom i ima 500 ml. Mislim da ni on nema parabene, samo da pronađem, da nema alkohole, boje, pogodan je i za najosjetljiviji tip kože, tako da eto, imate moju preporuku za ovaj proizvod definitivno, košta 399 dinara, za pola litre to je fantastična cena, naročito za ovako jedan proizvod. Njega dakle koristim posle umivanja, pređem tuferom preko lica, skinem možda neki ostatak ako mi je ostalo dakle šminke i tonik zapravo vraća pH vrednost vašoj koži, dakle i pomaže joj da upije kremu koju ćete naneti posle njega. Dakle, kada je u pitanju ovaj tonik, predivan proizvod, čak mi nije smetalo, odnosno ne smeta mi to što miriše na ružu zato što je miris predivan. Ja generalno ne volim miris ruže, ali ovaj miris mi je stvarno predivan. Ostala 2 proizvoda za lice su kreme. Prva jeste ova Biotenova krema za lice za normalnu i kombinovanu kožu sa dunjom. Ovu kremu sam ja ranije imala, pre više od godinu dana sam je imala i bila sam stvarno prezadovoljna i negde pre možda pola godine sam naletela na akciju u Liliju uz onu loyalty karticu, mogli ste da kupite 3 Bioten proizvoda za tipa 500 dinara, a ova krema inače sama košta 500 dinara. Namenjena je osobama od 20 do 35 godina, dakle za normalnu i kombinovanu kožu i ja ovu kremu stvarno mnogo volim. Volim i njen miris. Hidratantna je, a nije masna i vrlo se brzo upije, što se meni stvarno dopada i dobra je podloga za šminku. Tako da ukoliko imate između 20 i 35 godina i ukoliko imate normalan ili kombinovan tip kože, obavezno probajte ovu kremu. Kažem, već sam je koristila, jednu sam potrošila, ovo je druga i prezadovoljna sam. Druga krema koju trenutno koristim jeste ova Lancome. Ovo je noćna krema recimo, odnosno Beauty Sleep Perfector i ovo je kao gel u ulju, tako se i zove. Sad ću pokušati da vam pokažem kako to izgleda. Dakle, ovako je providno recimo, beličasto, i kada vi to dodirnete prstima ono se onako topi i kada nanesete na lice zaista se osjeti to ulje, ta njegova tekstura, međutim nije previše teško na koži. Svakako ga ne bi preporučivala za dan, ali za noć je stvarno dobra stvar i meni stvarno prija, dobro mi je pošto mi je lice nešto trenutno suvo, tako da mi stvarno pomaže. Međutim, ne koristim ga svako veče, nego tako nekoliko puta nedeljno, dakle noću. Ovo je, ne znam da li sam rekla, mini pakovanje, inače ova krema preskupa. Prelazim na proizvode za kosu, ovdje imam dve stvari. Prvi je ovaj Subrina ili Sabrina, nisam sigurna kako se to čita, šampon za suvo pranje kose. Moj je sav ulepljen, ne pitajte, uglavnom. Ovo je prilično skup suvi šampon, lepo miriše. Čini mi se inače da je njegova cena preko 1000 dinara. Sada, ja njega imam već možda i godinu dana, međutim nisam ga nešto mnogo koristila, više sam koristila Batist. Ovaj sam jednom probala, nešto mi se učinilo da mi nije to i onda sam ga ostavila. Međutim, sad sam mu se vratila, pošto sam Batist potrošila i zapravo mi je okej. Zapravo, ono što je jako važno kod ovog proizvoda jeste da kada ga naprskate na kosu, zakačite kosu ili je samo pustite, da jedno 3 do 5 minuta samo tako stoji, dakle da ne utrljavate odmah taj prah i zapravo taj suvi šampon, zato što ako to odmah budete uradili, peru će vam se pojaviti i sva ta belina će ostati na vašoj glavi. Međutim, ukoliko sačekate nekoliko minuta, dakle naprskate, radite nešto drugo, posle samo utrljate, ovo će biti stvarno dobar proizvod i pomoći će naravno oko tog viška sebuma. Tako da, zadovoljna sam, međutim, opet za tu cenu nekako radije bih kupila 2 ili možda čak i 3 Batist suva šampona, jer je ovo ipak skuplje. Međutim, navode da ovaj ima keratin u sebi, nisam primetila da mi nešto mnogo bolje radi od Batista. Dakle, ukoliko mene pitate, radije uzmite Batist nego ovaj. Kažem, ok je, ali za tu cenu mislim da je onaj bolji. Još jedan proizvod za kosu koji me također nije oduševio jeste ova Schwarzkopf Gliss maska. Ovo je Total Repair i nisam je nešto mnogo ni koristila, nisam je još potrošila ni pola. Međutim, nisam nešto oduševljena. Znate da onu glisovu ljubičastu masku obožavam, da mi je ta najbolja od svih tih glisovih, makar od onih koje sam koristila. Ne znam, ovo je nešto ok, ali apsolutno ništa specijalno. Dakle, ukoliko bih došla u situaciju da biram da li ću je opet kupiti, verovatno bih izabrala neku drugu, na primjer tu ljubičastu. Kažem, ok mi je, ne mogu da kažem da je loša maska, ali ne vidim ništa posebno da radi, tako da ne bih je ponovo kupila. Potrošit ću ovu naravno, ali mislim da je više neću uzimati. I sada prelazimo još na proizvode za telo. Prvi koji ovdje imam jeste ovaj Neutro Roberts stick, odnosno dezodorans. U pitanju je dezodorans koji nema aluminijumove soli, nema alkohol i nema parabene i hvala vam od srca što ste mi ovo preporučili. Mogli ste njega da vidite u nekom od mojih haul videa, mislim baš u istom u kojem ste vidjeli onaj tonik i penu za umivanje. Uglavnom, nisam ga mnogo koristila iz razloga što taj prvi što sam kupila je mama uzela da koristi, onda sam ja čekala da idem u Novi Sad da kupim drugi, međutim otišla sam u taj Lili jedan koji mi je bio usput i nije ga bilo i tek bukvalno pre 5 dana sam ga kupila, ali od tada ga koristim i stvarno mogu da kažem da je odličan proizvod, ima onako blag miris. Ovako je na odvrtanje i ovdje je na odvrtanje. Izgleda kao rolon, ali nije. Dakle, stik je u pitanju. Ja rolone stvarno ne volim. Zašto sam ovoliko čupava? Uglavnom, stvarno sam zadovoljna ovim proizvodom. Lepo štiti od znojenja. Dakle, ne sprečava znojenje. To je ono što rade antiperspiranti, dakle oni će sprečiti znojenje, ovaj ne sprečava znojenje, ali sprečava razvoj bakterija koje izazivaju da se znoj oseti, tako da se izrazim. Tako da stvarno sam zadovoljna i opet hvala vam na preporuci, baš mi se dopada. Nisam sigurna koliko će efikasan biti kada temperatura bude prelazila 30, vidjet ćemo, ali opet bolje mi je možda, mogu ja tada koristiti onu Rexonu koju imam, koja znam da će me štititi, a opet češće da koristim ovaj, dakle Rexonu samo u tim nekim posebnim prilikama kad mi je važno da se ne znojim. Kažem opet, i to je zdravija opcija nego stalno koristiti onaj sa svim tim štetnim sastojcima. Zatim imam jednu kremu kako do sada nisam koristila, odnosno nisam koristila ovakvu vrstu proizvoda. U pitanju je Bura krema protiv strija i za negu tetovirane kože. Kao što znate, nemam tetovaže, međutim imam neke strije, nije to ništa previše, ništa specijalno, ali dobila sam ovu kremu i željela sam da je isprobam. I ovo je zapravo prvi Bura proizvod koji sam koristila ikada, dakle nisam do sada dolazila u dodir sa njihovim proizvodima. Osvojila sam nekoliko proizvoda u nagradnoj igri kod Ivane sa bloga Ivana's Diary i ovaj proizvod sam uzela sebi dok sam druga dva dala mami jer njoj više odgovaraju. Uglavnom, ovo je krema koja poboljšava elastičnost kože i prevenira pojavu strija, povećava hidrataciju kože, hidrira tetoviranu kožu i održava postojanost boje i piše da je bezbedna za primjenu kod trudnica i dojilja, dobro, to mi nije bitno. Uglavnom, također nema parabene, ima 200 ml, nisam sigurna koja je cena. Koristila sam je neke 2 nedelje i naravno da ne možete za 2 nedelje vidjeti nikakve rezultate, međutim željela sam da vam prenesem neke svoje prve utiske i da vam kažem zapravo da ovo postoji, pošto ja na primjer nisam znala za ovu kremu. Uglavnom, onako je dosta, ne mogu reći masnija, ali mogu reći ostavlja onako film na koži. Koristim je posle tuširanja, dakle jednom dnevno, ali ne bukvalno sad svaki dan, dakle dešava se nekad da preskočim. I dopada mi se kako stvarno lepo hidrira kožu. Kažem, o tome da mi je uklonilo strije ne mogu da pričam jer nije i koristim je tek 2 nedelje, tako da budimo racionalni, ali kažem, za sad mi je skroz ok i ako primetim da nešto stvarno radi, naravno javit ću vam. Ali kažem, može biti zanimljiva svima vama koji imate tetovaže i potrebno vam je nešto da ih mažete. Druga dva proizvoda koja imam za telo i posljednja dva proizvoda su iz Oriflame-a i u pitanju je njihova Swedish Spa linija. Ovo je peeling za telo, dok je ovo drugo krema protiv celulita. Dok mi nije stigla ova krema iz Oriflame-a, koristila sam onu protiv strija i onda sam prešla na ovu protiv celulita. Tako da sam neke 2 nedelje koristila jednu, a sad nekih recimo 1 nedelju dana koristim ovu, ali opet kažem, željela sam da vam je spomenem, da vam kažem nešto osnovno o njoj. Najpre da vam kažem nešto o ovom peelingu. U pitanju je peeling od 150 ml, nije navedeno ništa posebno. Uglavnom, on izgleda, sva sam se umrljala, ok, izgleda ovako. I njegova tekstura mene najviše zapravo podsjeća na ušećereni med. Tako je neke teksture. Ja sam očekivala da će ovaj peeling biti malo grublji, malo jači, međutim nije previše jak, može se reći da neke srednje jačine, uopšte nije, dakle, ništa previše grubo. Kažem, ja sam ipak željela nešto malo grublje zbog celulita, ali dobro. I ono što je zanimljivo, kada mi je tek stiglo, ja sam to pomirisala i pomislila sam kako me podsjeća na nešto, ali ne znam na šta, da bih kasnije shvatila da me mirisom podsjeća na džus vodku. Ja sam to rekla naglas i onda je mama rekla naranđa, Jelena, naranđa. Tako da, ja i dalje stojim kod svog da miriše na džus vodku, a ne na naranđu samo, tako da, eto, i to znate. Miris je ok, ništa specijalno, ne mogu reći da je neki prelep, ali ok je. I kažem, peeling uopšte nije grub i uglavnom ga koristim na mestima gde imam celulit. I posljednji proizvod, dakle krema protiv celulita, iz iste linije kao i peeling, uzela sam ih na nekoj akciji. Ima 200 ml i čini mi se da je na tom sniženju bila 400 ili 450 dinara ili 500, nije više od toga. I uglavnom ona je providna i dakle trebalo bi da spreči pojavu celulita i da možda pomogne u borbi sa istim. Ne možete od ovih krema da očekujete da će da urade sve za vas, dakle sasvim je u redu koristiti ovakve kreme, ja mislim da one stvarno pomažu, ali ne možete očekivati da ćete, ako ležite po ceo dan i samo mažete kremu, da će vam celulit nestati, dakle to je potpuno nerealno. Međutim, ukoliko naravno radite vežbe, krećete se, pijete puno vode, radite peeling tog područja i mažete kremu, mislim da je to delotvorno. I koju god kremu protiv celulita da sam koristila, ona je delovala manje ili više ukoliko radim i sve ovo ostalo nabrojano. Ukoliko ne, dakle ne možete očekivati ništa specijalno osim toga da vam malo hidrira kožu. To bi bilo sve od mene za danas, hvala vam na gledanju. Ukoliko ste probali bilo koji od ovih proizvoda, naravno pišite mi to u komentarima, uvek volim da čujem i vaše mišljenje. Također, ukoliko ste koristili ove proizvode koje sam ja tek počela, dakle na primjer ovu anticelulitnu kremu i peeling, također mi pišite. Jedna devojka mi je već na Instagramu napisala da je oduševljena time, tako da, eto, to me baš raduje. Uglavnom, ukoliko vam se ovaj video svideo, obavezno ga lajkujte jer mi to stvarno mnogo pomaže. Također, pretplatite se na moj kanal ukoliko niste pretplaćeni do sada. I također kliknite ono zvonce koje je pored dugmenceta subscribe, zato što ćete tako biti obavešteni svaki put kada ja izbacim novi video. Još jednom hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Ciao!